ljudi, nije sve izgubljeno. Kako su se naši borili u ona vremena, borit ćemo se mi u ova. Život je borba, budućnost pripada nama, pobjednicima. Dragi prijatelji, moj današnji gost je Slaven Raguž, dolazi nam iz Bosne i Hercegovine, gdje je ujedno i predsjednik Hrvatske republikanske stranke. Gospodine Raguž, dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, hvala vam na pozivu za gostovanje i pozdravljam vas i sve vaše gledatelje. No, tu ste imali danas, jučer neke tribine u Hrvatskom društvu Napredak, tema bosansko-hercegovačka proturječja. Koliko Hrvati u Hrvatskoj razumiju što se zbiva u Bosni i Hercegovini? Pa razumiju malo ili nimalo, moram priznati, i stoga smo se odlučili organizirati u različitim periodima par okruglih stolova, par tribina, kako bi prvenstveno informirali hrvatsku javnost o hrvatskom pitanju u Bosni i Hercegovini, jer iz iskustva mogu posvjedočiti kako hrvatska javnost malo ili nimalo zna o stvarnim problemima Hrvata u Bosni i Hercegovini, što je u biti hrvatsko pitanje u Bosni i Hercegovini i što je opasnost za hrvatski narod u Bosni i Hercegovini, a ne samo kao kolektivitet, nego i za hrvatskog čovjeka u Bosni i Hercegovini. Stoga smo jučer organizirali okrugli sto na temu hrvatskog pitanja u Bosni i Hercegovini iz perspektive Europske unije i potencijala šta se dogoditi u budućnosti, podijeljena na dva panela. Prvi je panel bio geneza hrvatskog pitanja u Bosni i Hercegovini, gdje smo sudjelovali Nino Raspudić, gospodin Knežević, savjetnik ministra vanjskih poslova Grlića Radmana, Ladislav Vilčić, zastupnik u Europskom parlamentu, profesor Tade Jurić i ja, gdje smo razgovarali o tome čisto kako bi hrvatskoj javnosti, odnosno prisutnoj publici i medijima koji su prenosili, pobliže pokazali o čemu se to radi u Bosni i Hercegovini i što to Hrvati traže u Bosni i Hercegovini. Dobro, jesu li problemi Hrvata u Bosni i Hercegovini sljedeći? Ja sad nabrojat pa vi dopunite. Iseljavanje. Broj se smanjio, čini mi se, više nego, dakle, prepolovio se, čak i više, čini mi se. Majorizacija od strane Bošnjaka na prostoru federacije. Nemogućnost povratka, stjecanja prava na prostoru Republike Srpske. Nerješeno pitanje HVO branitelja. Zakon o izborima koji ovakav kakav je ne omogućuje Hrvatima legitimno predstavljanje u tijelima vlasti. Čini se i nesklonost međunarodne zajednice koja, evo, čak i od naših hrvatskih saveznika Amerikanaca u zadnje vrijeme prelazi na stranu, kažnjava hrvatskog predsjednika federacije, nekakve sankcije, stavlja ga u rang sa Dodikom. Mislim da je još jedno general Rojs dobio slične sankcije, nešto se sprema i od strane britanske vlade. Podijeljenost Hrvata u Bosni i Hercegovini na različite političke frakcije. E sad, je li izlaz za Hrvate treći entitet, treba li izlaz tražiti u savezništu sa Miloradom Dodikom i Srbima, treba li probleme rješavati u Sarajevu, mogu li su uopće problemi rješavati u Sarajevu s obzirom na odnose snaga, s obzirom na položaj Hrvata i tako dalje. Jesam li obuhvatio, proći ćemo sve to pojedinačno, ima li još neki problem? Pa dobro, vi ste nabrojali prvenstveno posljedice. Dakle, ono što trenutno, vi ste samo dio spomenuli, problema što hrvatski narod u Bosni i Hercegovini na svojoj koži osjeća i u ovom trenutku. No, da bi gdje je sve nastalo, moramo se vratiti malo u prošlost. Dakle, evo, koje su tvorničke postavke Bosne i Hercegovine, aktualne Bosne i Hercegovine u koju smo mi ušli? Dakle, Washingtonski sporazum
i Dejtonski sporazum. Washingtonski sporazum, međunarodni dokument, pravni dokument s kojim su s kojim je zaustavljena rat između HVO-a i armije Bosne i Hercegovine. I Dejtonski sporazum, Dejtonsko-Pariški sporazum, poslije koji je potpisan, koji je praktično mirovni sporazum koji je zaustavio rat općenito, i jedan i drugi su trebali biti privremeni dokumenti na osnovu koji će biti samo, koji će imati samo za cilj zaustaviti ratna zbivanja, a da se poslije nadograde pravi ustav Bosne i Hercegovine, da Bosna i Hercegovina bude suverena država. E sad, vi ste tu naveli cijeli niz problema, a suštinski s aspekta hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini može se svesti samo na jedno pitanje i jedan odgovor. Jesu li naši branitelji u Bosni i Hercegovini ginuli za ovo što hrvatski narod ima danas? Nisu. I ako vi, ja sam pitao i razgovaram na dnevnoj osnovi sa hrvatskim braniteljima i pitam i svaki put, biste li vi ponovili sa današnjom pameću ono što ste radili krajem 90. godina prošlog stoljeća? Početkom, valjda. Ja, prostite, početkom. Velik broj njih kaže da ne bi. Zašto? Zato što su Hrvati u Bosni i Hercegovini stjecajem okolnosti postali balast kreiranja hrvatske države. I mi smo se žrtvovali za kreiranje hrvatske države, ali okolnosti su nas dovele da smo ostavljeni na milo samima sebi. Kažete balast kreiranja hrvatske države, mislite da su oni teret u šta oblikovanju, stvaranju Hrvatske, Republike Hrvatske? Na tom da, mislim. Da. Kako su Hrvati u Bosni i Hercegovini teret Republici Hrvatskoj? Pa evo, nisam mislio teret, nego da smo, da plaćamo cijenu stvaranja Hrvatske države. Okolnosti su i političke i povijesne nakon 95. i 97. dovele do toga da smo mi postali praktično, plaćamo cijenu stvaranja Hrvatske države, i da je Bosna i Hercegovina za koju su ginuli, za koju je ginuo HVO, postala i postaje država dva entiteta, Republike Srpske koja je srpski entitet i Federacije Bosne i Hercegovine koja u suradnji sa velikoj suradnji podršci međunarodne zajednice, vi ste spomenuli samo Sjedinjene Američke Države, Veliku Britaniju, tu je kompletna međunarodna zajednica koja podupire i pomaže unitaristički koncept Bosne i Hercegovine, s kojim Federacija Bosne i Hercegovine treba postati bošnjački entitet, a u biti to je samo nastavak politike Alije Izetbegovića iz 1996. godine, dakle nastavak ratne politike bez oružja. I mi smo ostavljeni na sudbinu samima sebi, jer evo, samo ću uzeti za primjer, ne trebamo se vraćati na početak 2000. godina i na onaj rasističku i ksenofobičnu politiku koju je tadašnje vodstvo na čelu sa Stjepanom Mesićem, Ivicom Račanom vodilo prema Hrvatima u Bosni i Hercegovini, gdje su nama kola krenula nizbrdo, ne samo po pitanju političkih prava, nego i po pitanju osobnih ljudskih prava u Bosni i Hercegovini, jer je tad, početkom 2000-ih, krenula ta iskra koja će od Hrvata želi napraviti nacionalnu manjinu u svome domu. Evo, možemo govoriti kakva je situacija danas. Rekli ste rasističku i ksenofobnu politiku koju su vodili Stjepan Mesić i Račanova koalicija. Stjepan Mesić je tada, pa sjećate se, ne znam koliko se sjećate njegovih tadašnjih izjava o tome kako su Hrvati iz Bosne i Hercegovine i Hercegovci krivi praktično za sve loše što se događa u Hrvatskoj, i kako je HVO zločinačka organizacija, Herceg Bosna, da je bila zločinačka tvorevina. Ovo samo izvlačim dio tadašnje propagande koja je tada vođena i potpomognuta međunarodnom zajednicom. Sjetite se da su tada se dogodili i Berijevi amandmani u Bosni i Hercegovini, gdje je nametanjima OSCE-a,
Dakle, Beri je bio šef misije OSCE-a koji je izmijenio izborni zakon na način da vi danas možete biti u četvrtak Bošnjak muslimanske vjeroispovijesti, u petak vi ste Hrvat i zauzimate mjesto hrvatsko, mjesto u Domu naroda koje je zakonodavno tijelo koje predstavlja narod. I mi tu situaciju imamo i dan danas. I preko Doma naroda se nama želi nametnuti vlast koja nema legitimitet hrvatskog naroda. I mi smo to imali početkom 2000. kada je bila vlada Alijansa, imali smo i vladu platforme koja se dogodila 2008. godine. Oprostite, 2010. godine. Dvije vlade koje su nametnute nametanjima međunarodne zajednice, koje nisu imale niti minimum legitimiteta hrvatskog naroda. Prosto i ovo je bitno da napomenem, početkom 2000-ih, dakle, međunarodne snage su vojno gospodarski uništile Hrvate. Mislite na pljačku Hercegovačke banke? Naravno, na pljačku Hercegovačke banke. Gdje je završio taj novac, ili se to ikad saznalo? To je bilo nekakvih 16 milijuna tadašnjih konvertibilnih maraka, čini mi se. Pazite, stvar je tu vrlo jasna. Dvije neovisne revizorske kuće su pregledale, međunarodne, i druga je Deloitte & Touche, su pregledale papire te banke, nisu našle ništa protuzakonito. Dakle, dvije neovisne međunarodne revizorske kuće. Dobro, gdje je taj novac završio? Ne znam. Ne znam. Uzela međunarodna zajednica. Ali, pazite, ja imam u obitelji rodbine koji su imali ušteđevinu u toj banci koja nikad nisu isplaćene. Sad vi zamislite da vi imate ušteđevinu u banci i dođe vam neko... Pazite, mi smo tada i kulturološki ubijeni, uvjetno rečeno. Jer su... ne samo Hercegovačku banku uništili, repetitore koje je platio hrvatski narod iz kojima je išla hrvatska Erotel televizija, su zauzeli dugim cijevima i danas su to repetitori federalne televizije iz Sarajeva, odakle još uvijek ide ova ksenofobično rasistička politika prema svemu što nosi hrvatski predznak. Znači, današnja hrvatska politika je rasistička i ksenofobna prema Hrvatima u Bosni. Znači, HDZ, Plenković i Milorad Pupovac, dakle, ta koalicija koja upravlja danas Hrvatskom, vodi prema Hrvatima u Bosni i Hercegovini rasističku. Ne, niste me razumijeli, oprostite. Federalna televizija iz Sarajeva, koja je sa sjedištem u Sarajevu, koristi repetitore koje je... Da, to ste rekli, da, ali rekli ste da je današnja politika rasistička. Sad ta politika iz Sarajeva, urednička politika te televizije koja ide preko repetitora koje je platio hrvatski narod, vodi tu istu politiku, jer ja, ako se deklariram kao Hrvat, pogotovo Hrvat iz Mostara, iz Hercegovine, automatski sam fašista za njih. Radikalni, nema kojim me epitetom ne nazivaju u Sarajevu. Radikalni fašista, ovakav, onakav, samo zato što kažem da sam Hrvat, a ne Bosanac ili Hercegovac katoličke vjeroispovijesti. Koji su motivi, zašto je međunarodna zajednica izvela takve udare na hrvatske institucije početkom 2000-te, znači od toga kad je Kafor, čini mi se, upao sa dugim cijevima u banku Esforda i opet povodnio sve iz banke, ta otimanja repetitora, mislim da su bile još neke takve inicijative. Znači, zašto, pa do dana današnjeg, zašto je Marinko Čavar, zašto je dobio sankcije od strane Sjedinjenih Američkih Država, ako su te neke nacionalistički trendovi, problem u Bosni i Hercegovini, zašto onda se ne ide prema čelnicima svih triju naroda koji žive, koji su definirani kao suvereni? Dobro, to je vječno pitanje kojem ja imam svoju neku teoriju. Što se tiče Marinka Čavare, meni je sramotno što ga hrvatski narod nije sankcionirao, jer je to osoba koja je trenutno, ne znam koju, sedmu godinu na vlasti, a nije napravio apsolutno ništa s pozicije na koju obnaša, kako bi se i milimetar pomaklo kvalitetnije ili poboljšalo stanje hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini. Dakle, meni je sramota da ga hrvatski narod nije sankcionirao prije Amerike. Ovako mi je Amerika napravila svoju vrstnu kampanju, jer je od njega stvorila nekakvo žrtveno janje. A tu ste vi u potpunosti u pravu, jer nema. Dakle, vi imate trenutno
ako samo na Google ukucate sve koruptivne afere zadnje 2-3 godine, vidjet ćete da na vrhu svih tih koruptivnih afera je bošnjačko političko vodstvo. Da, vidite ovdje u slučaju Marinka Čavara. Ako su Sjedinjene Američke Države udarile nekakve sankcije, uveli sankcije protiv Marinka Čavara, on je predstavnik hrvatskog naroda. Znači, te sankcije ne mogu iščitavati kao sankcije prema jednom pojedincu, nego naravno, kao, na taj način se slaže, jeste, klasificira i morate, i ja sam to cijeli rekao, narod. Kao, ja sam to rekao najvećim diplomatskim dužnosnicima iz Američke ambasade. Imate onaj vid, šarajte malo. Nisu za sve krivi Hrvati u Federaciji i Srbi u Republici Srpskoj. Ako smo mi za sve krivi, vi imate kontinuitet pogrešne politike s početka 2000, sad živimo u 2022. godini. Zar niste vi u 20 godina mogli shvatiti da nametanje te nekakve građanštine nije rješenje za Bosnu i Hercegovinu, jer ste napravili istu grešku u Afganistanu? Jer američka politika napravila istu grešku u Afganistanu, gdje je došla sa unaprijed predefiniranom strateškom agendom. I umjesto da stvarnost prilagodi to, umjesto da agendu prilagodi stvarnosti na terenu, oni prilagođavaju stvarnost na terenu agendi koje su oni predefinirali, koja nema apsolutno nikakvih dodirnih točaka sa stvarnošću. Ista stvar se radi i u Bosni i Hercegovini, gdje se po uzoru na bivšu Jugoslaviju nameće zajednički identitet Bosanaca i Hercegovaca, nameće građanstvo kao nekakva opcija koja mora biti po definiciji, koja mora uništiti sve ostale identitete, prvenstveno hrvatski nacionalni identitet. Stanje na terenu je takvo da u svim takvim građanskim državama onaj koji je u većini, ta država postaje nacionalna država tog naroda. Dobro, hrvatska vlast iz početka 2000, spomenuli ste Račana i Mesića, zašto, koji su njihovi bili motivi da imaju takav jedan, kažete, rasistički, ali jedan neprijateljski ili kakav već odnos prema Hrvatima u Bosni i Hercegovini, i je li danas situacija drugačija? Pa, s tog aspekta jeste drugačije. To ne smijem, ono što ono kažu, u našem narodu dušu griješe. Tada su oni na taj način se željeli obračunavati sa HDZ-om i sa ostavštinom predsjednika Tuđmana. Jer, nažalost, predsjednik Tuđman je preminuo je Gojko Šušak, ta generacija hrvatskih domoljuba je otišla ili bila na zalasku, i dolazila je vlada tehnokrata koji apsolutno nisu imali ni minimum domoljubnog osjećaja i osjećaja zašto je neko ginuo početkom 90. nego su imali isključivo svoje sinekure interese. I te ksenofobično rasističke napade koji su dolazili s Mesićeve strane, kojeg ja smatram izdajnikom i koji je trebao odgovarati po meni, da je Hrvatska pravna država, govorim da je Hrvatska privid pravne države, nema s pravnom državom ništa, mi nažalost u Bosni i Hercegovini nemamo ni tog privida. On bi trebao odgovarati pred Ustavnim sudom zbog veleizdaje, zbog odavanja državnih i vojnih tajni kad je dilao transkripte, ne samo dilao transkripte, nego i zloupotrebljavao i izmjenjivao dokumente kako bi potkrijepio teoriju o zločinačkoj organizaciji HVO-a, udruženo o zločinačkom poduhvatu. I što je izmjenio? Pa ne znam koliko ste, upoznati. Mislite na suđenju Blaškiću i onaj žalbeni proces kad je došlo do izmjene? I bilo je tu, ima tu dosta materijala za jedno 2-3 podcasta s kojim bi se vrlo lako moglo dokazati kako je Stjepan Mesić veleizdan i kako bi trebao odgovarati zbog te veleizde. Ali to je bilo sve obračun sa HDZ-om, gdje su Hrvati u Bosni i Hercegovini, koji su tada na svojoj koži, ponavljam, tad se dogodio Berijevan mandi, tad je bilo i nametanja visokog predstavnika, ostavljeni na milost samima sebi, dogodilo se i smjenjivanje hrvatskih dužnosnika, legitimno demokratski izabranih hrvatskih dužnosnika početkom 2000. u Bosni i Hercegovini, tako da je ta bulumenta na čelu sa Stjepanom Mesićem osjetila krv kako uništiti HDZ i tu domoljubnu strukturu,
a alat za to su bili Hrvati u Bosni i Hercegovini. Dobro, ajmo vidjeti koliko su sami Hrvati u Bosni i Hercegovini svojim nejedinstvom ili nečim drugim odgovorni za ovakvu situaciju. Ne? Znači, podijeljenost unutar više strana, HDZ kao najdominantnija stranka. Čini se da je ovaj Hrvatski narodni sabor uspio sada nešto objediniti stranke, ako se ne varam, 12 stranaka je tamo unutar tog sabora. Jeste li vi u tom saboru? Pazite, to vam je samo privid. Dakle, nejedinstvo hrvatskog političkog tijela gledati kao odgovornost s aspekta hrvatske strane za hrvatsko pitanje u Bosni i Hercegovini je argument samo onima koji ne poznaju okolnosti unutar Bosne i Hercegovine, unutar političkog korpusa, u hrvatskog političkog korpusa u Bosni i Hercegovini. Razlog, odnosno gdje treba tražiti odgovornost hrvatskog političkog vodstva je korupcija, kriminal i nepotizam. Evo vi uzmite, na izborima 2010. dogodila se platforma gdje je nametanjem visokog predstavnika i izmišljanjem matematičkih pravila da je 5/3 od 17 nametnuta vlada platforme koja je by the way bila u povijesti Bosne i Hercegovine najkorumpiranija vlada u Bosni i Hercegovini, vlada platforme. Druga po redu je vlada alijanse koja je isto tako bila nametnuta s početkom 2000. godina. Nakon toga, 2014. događaju se izbori gdje su Hrvati plebiscitarno podržali stranke okupljene oko HDZ-a Bosne i Hercegovine i gdje su Hrvati plebiscitarno dobili najviše pozicija u vlasti od kad je Bosna i Hercegovina. I od 2014. ta vlast je i dan danas na vlasti u koaliciji sa DF-om Željka Komšića, u koaliciji sa SDA Bakira Izetbegovića. Dakle, 8 godina mi imamo instrumente s kojima možemo ne samo riješiti hrvatsko pitanje, nego do temelja izmijeniti koncept Bosne i Hercegovine po mjeri sva tri naroda, prvenstveno hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini. 8 godina nismo napravili apsolutno ništa. Dakle, tu je ta odgovornost. U 8 godina su Hrvati jedinstveno podržavali tu politiku koja je bila okrupljena unutar Hrvatskog narodnog sabora, koja je institucija koja je potrebna hrvatskom narodu u Bosni i Hercegovini, ali je postao marketinški alat isključivo u službi trenutnog vodstva HDZ-a Bosne i Hercegovine, koji zloupotrebljava tu instituciju za svoje... Znači, vi ste izišli iz... Da, izišli smo 2017. godine. Je li to kada dobar se... put? Molim? Je li to dobar put? Znači, vidite pa, nažalost... samostalnu inicijativu, a ovdje je jedan veći broj političkih predstavnika... To je samo fiktivno veći broj, tu preko 90% i kadrova i svega drugog čini HDZ Bosne i Hercegovine, mali procenat čini HDZ 1990, a ove sve ostalih, ne znam koliko, 12 je stranaka, sve ostale se broje u promilima njihova i politička podrška među narodom, a ne samo politička podrška, nego i kadrovi. Evo, tih primjer, stranaka. Marinko Čavar, rekli ste neka su ga smijenili korupcijom. Ne, ja sam rekao da mi je žao što ga hrvatski narod nije smijenio, ali ovo što... Ali, evo, na tom primjeru, znači, ako je on netko tko nije, dakle, ko bi trebao određene sankcije, je li ipak situacija kada se ide na Marinka Čavara trenutak kada sve hrvatske političke stranke trebaju status njega, bez obzira na te njegove, reći, ne, vi ne smijete ga dirati, ne? Pazite, je li to trenutak? Ja sam, dakle, mi ćemo obračunati s njime, ali vi ga ne smijete dirati. Točno, ja sam to rekao i predstavnica američkog State Departmenta. Prvo, ako je Marinko Čavara za to što vi kažete kriv, imate puno više krivljih, uvjetno rečeno, ljudi u bošnjačkom političkom establishmentu koje neokrznute, koji su neokrznute. Vi imate, evo, ja sam spomenuo da proguglajte najveće koruptivne afere. Imate, evo, situaciju, Fadil Novalić je premijer federacije koji ujutro ide na sud jer je optužen za korupciju u aferi respiratori, poslije podne ide na sjednice vlade kao da je sve u redu. I donosi odluke i troši novac poreznih obveznika. Šef sigurnosne agencije
Osmanagi Osmica, kao ga zovu, bivši tjelohranitelj Alije Izetbegovića. Dakle, osuđen za krivotvorenje dokumenta i zloupotrebu utjecaja, još uvijek ima, raspolaže svim alatima obavještajnog sustava Bosne i Hercegovine. A mogao bi vam takvih primjera koliko god hoćete. Gdje su, dakle, pripadnici bošnjačke politike na čelu tih koruptivnih afera i te koruptivne hobotnice. Zašto vi iz te departmenta, ako je Marinko Čavara, problem za demokraciju u Bosni i Hercegovini, gdje su ovi? Gdje su, kako ove niste smijenili? A dobro, kako to sad Amerika stalno se vratuje sa tim islamskim terorizam, fundamentalizam, stalno oko toga vode nekakve male ratove po cijelom svijetu gdje se pojavljuju, hvataju te ljude koji su na nekim tjeralicama, kako to sad im odgovara? Bilo je tu zaostalo cijeli niz tih nekih muđahedinskih boraca koji su kasnije bili na nekakvim listama Interpola ili čega već. Kako to da Amerika u njima pronalazi saveznike, a je li tu sad utjecaj Turske važan ili što se tu događa? To je moja teorija, nemam apsolutno nikakvih dokaza koji bi išli u prilog tome, ali to je moja teorija da za sve ono što rade na Bliskom istoku, Amerika što radi, da ih se ne bi optužilo za islamofobiju, oni imaju argument podrške muslimanskom svijetu u Bosni i Hercegovini. Dakle, nemam ja apsolutno nikakvih dokaza u prilog tome, ali činjenice govore da je to tako. Vi ste uzeli samo jedno. Mi imamo danas realno problem radikalizma. Dakle, Bakir Izetbegović se prije par dana uslikao i otvoreno javno objavio sa vođom vehabijskog pokreta u Bosni i Hercegovini. Vi imate područja, evo, samo ću vam uzeti, imate dva naselja u Bihaću, gdje su hrvatske mjesne zajednice. I kad je bila migrantska kriza, pogodite gdje su migrantske centre stavili. Da, poznato mi to. I imate takvih slučajeva koliko god hoće. Znači, u hrvatska naselja su stavili migrantske centre i ljudi, ja sam razgovarao s tim ljudima, dakle, ljudi zrele dobi koji meni govore, dakle, Slavene, mi planiramo, ako nam ne preostane ništa drugo, mi ćemo se naoružati, obračunati po cijenu zatvore, po cijenu, jer ne mogu, bilo je slučajeva da muškarac izađe iz kuće, eto ti odmah migranata prate i ulaze tu. A takvih slučajeva imate na milijun. Izbori 2020. Za Hrvatski sabor, 11. izborne jedinice, ja moram reći, dakle, tu ću ja možda biti malo pristranjen, jer sam ja bio na listi Željka Glasnovića, eto, htjeli smo mu pomoći da uđe u sabor. Nažalost, nije 11 glasova mu je nedostajalo. 14, ja mislim. 11, ja mislim. Ne, sad kad se pomnoži ovo koliko je dobio HDZ i podijeli 31 i na 3 izborna, to je onda 11, recimo. Ne? E sad, dajte mi recite što se to dogodilo. Dakle, rezultati su HDZ dobio 17.900 glasova, neovisna lista Željko Glasnović 5.958, a vi kao treća po snazi, vi ste predvodili 3.141 glas. Ne? Neki kažu da ste vi na takav način, jer ste bili u izborima kao treća snaga, zapravo kad se pogleda rezultat, išli u korist HDZ-a. Jer jedan dio glasača koji su glasali za vas, vjerojatno bi glasao za listu Željka Glasnovića i tih 11 glasova bi se sigurno skupilo ih i Željko Glasnović bi ušao u sabor. E pa sad dajte komentirajte što se to dogodilo, je li to bio dobar način pristupa tom izbornom ciklusu? Hvala vam što ste postavili to pitanje, jer je to teza ljudi koji gledaju na odnose u Bosni i Hercegovini iz hrvatske perspektive. Iz Hrvatske, mislim na Republiku Hrvatsku i vani, koji ne pozna i odnose u Bosni i Hercegovini. Tko iole pozna odnose u Bosni i Hercegovini i okolnosti u kojima živi hrvatski narod, vrlo dobro zna da biračko tijelo kojim sam se ja obraćao i lista koju sam ja predvodio je biračko tijelo generala Željka Glasnovića nije isto. Ako sam ja nekome uzeo glasove, uzeo sam glasove HDZ-u Bosne i Hercegovine i ove HDZ-u. I to je vrlo jasno svakome koji pozna odnose i okolnosti u Bosni i Hercegovini. Pravo pitanje je tu zašto se išlo s dvije liste, zašto se nije išlo zajedno.
Odgovor na to treba tražiti u onom prvom izbornom ciklusu kad je general Glasnović upao u Hrvatski sabor s liste HDZ-a. Ne znam, onaj prvi, pa se poslije ponovio. Željka Glasnovića tada, jedina politička opcija, jedina osoba koja je generala Željka Glasnovića tada podržala, bio sam ja. I moja politička opcija, koja je tada na listi je bio HDZ-a, a ja sam oporba HDZ-u i ja se borim protiv HDZ-a i svega što HDZ predstavlja, podržao sam kandidata na HDZ-ovoj listi, a to je bio general Željko Glasnović, jer zbog njegovog ratnog puta i svega što on predstavlja, ne samo meni osobno, nego hrvatskom narodu općenito. Na ponovljenim tim izborima, tko ide na listi Željka Glasnovića? Idu ljudi koji su bili direktno uključeni u projekt platforme o kojem vam sam govorio malo prije, koji su zloupotrijebili poziciju hrvatskog naroda za neke svoje osobne interese. Da i sad po imenice ne nabiram, govorimo o drugom to ponovljenom procesu. I ja sam to generalu Glasnoviću osobno i rekao i javno se očitovao po tom pitanju, što sam smatrao, budući da sam ga jedini podržao prije, da imam taj nekakav kredibilitet da mu to otvoreno kažem. Nažalost, on je poslušao njih jer pazite, mi ne, koji ole pozna političke okolnosti u Bosni i Hercegovini, zna da tko god je sudjelovao u alijansi, tko god je sudjelovao u platformi, pa bio to i Hrvat, je neprijatelj hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini i traži isključivo svoje osobne interese, a ne gleda hrvatski narod u cjelini i hrvatskog čovjeka kao nešto zbog čega se vrijedi boriti, zbog čega vrijedi poginuti. E sad dolazim na te izbore. 2020. kad sam ja sudjelovao na tim izborima. Dakle, kandidatura je, dao sam dakle sve od sebe da se stvori ta jedna sinergija. Zajednička lista. Zajednička lista, da se stvori ta jedna sinergija, i moram priznati da je general Glasnović bio za to do trenutka kad su, ja ne znam ko su mu bili savjetnici, ko su bili ti ljudi oko njega, govorili o meni da sam udbaš, da sam sin udbaša, da sam, ne, imam vam tekstove, mogu bi vam čak ispritati te članke, da su neki s kojima ja surađujem, srpski doušnici, ovo ono, razumijem, poslije se meni general ispričavao, zato što prvo govorili su da je moj otac udbaš, a moj otac rođen na Križnom putu. Obitelj, moja baka pokojna je na jednom ramenu nosila moga starijeg strica, srednje na drugom ramenu, a rodila moga oca na Križnom putu i obitelj moga oca je zbog toga što su bili otvoreno Hrvati, zbog Križnog puta, zbog svega toga ispaštala i poslije imali problema i s udbom i sa milicijom i sa svim, tko god iole pozna moju obitelj, zna da su to gluposti. Poslije se meni general Glasnović ispričava, ali vidio sam da tu nema nekog dijaloga, mogućnosti dijaloga, da tu nema snage argumenata. I nažalost dogodilo se to da su ti ljudi koji su bili uz generala Glasnovića na listi bili dio tih, pa sad usudi se reći, znam da su bili ubačeni igrači koji su trebali spriječiti njegov mandat. Mislite na izbore 2020? 2020. da. I tu treba tražiti, jer sad kad bi vam ja govorio što se je događao na biračkim... A koji oni, mislim, ja znam ono, pa, sad na koga mislite. Dio ljudi... Ja sam bio na broj 4, ja mislim na to. Znam ko je radio tu na biračkim odborima, kako su radili ispred generala Glasnovića na... Jer pazite, vi imate situaciju da je Nevenko Barbarić, ja to otvoreno kažem, ja to njemu kažem, on je kupio svoj mandat. On je zloupotrijebio proračun grada Ljubuškog kako bi platio ljudima javnim novcem da glasaju za njega, i autobusi su dolazili, imali su popise. Mi smo dakle, oni su, bili su ljudi iz HDZ-a, iz Ljubuškog, koji su htjeli nasilno ući, znači, u biračke... Nevenko Barbarić je davao novce svima koji su glasali za njega, to hoćete reći? Pa ne znam je li svima, ali... Plaćao je. Da, plaćao je, da. Dobro, sad Nevenko Barbarić je vjerojatno
htjeti na ovo reagirati. Pa... Nek slobodno reagira, ja znam ljude koji će posvjedočiti i spremni su. Ti ljudi koji su to koordinirali su i u određenoj mjeri kampanju generala Glasnovića i sudjelovali u tome i razloge zašto je general Glasnović ostao bez mandata treba tražiti u Tomislavgradu i Livnu. Nek malo provjeri ko je radio tamo njegove biračke odbore, komu je organizirao kampanju, a ne u Mostaru. Znači, ako sam dobro shvatio, HDZ dobije 17.900 glasova, vi ste uzeli 3.141 glas, znači tih 3.141, da vi niste bili na izborima, znači HDZ bi dobio 17.900 plus ovih 3.141. Pa, mislim da smo mi motivirali dosta ljudi da iziđu koji ne bi uopće izlazili. Znači, nijedan od ovih nije koji bi glasao za Glasnovića. Pa, ne mogu vam ja sad to teoretski reći, ali nisam se obraćao tom biračkom tijelu. Provjerite koliko je u Mostaru tih glasova. Ja vam garantiram da sigurno 80-90% ti ljudi ne bi uopće izlazilo na izbore, da se mi nismo kandidirali. Ajmo sada vidjeti, recimo sad s ove pozicije, kad vidite kako je prošlo, ne? Jel biste, kako riješiti taj problem? Jel biste nekako drugačije, da li, biste li se nekako drugačije postavili, recimo u ovakvoj situaciji izbora, gdje postoji mogućnost, dakle, da jedna lista koja je vjerojatno su statistike, ono, istraživanja pokazivala da su nešto snažniji, ja vam da ona govorim, može proći. Dakle, da li biste ipak uložili više, ne znam čega, truda, energije, strpljenja, pa da se ne ponovi ovakav jedan hrvatski rezultat. Narod u Bosni i Hercegovini nema luksuz diskusije oko pojedinih tema koji se tiču hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini. To je kondicio sine qua non i moje politike i politike koju ja predstavljam. Dakle, ja što sam, to znači? Pa evo sad ću doći na to. Dakle, problem Hrvata u Bosni i Hercegovini nisu jugozomboidi, nisu ustaše, nisu komunisti, nije Jugoslavija, nije KOS. Mislite na ono čime se general Glasnović najviše bavi? Da? Tako je, on se prvenstveno isključivo bavio time. I ja sam milijun puta, buba milijun, ali što jedan na jedan, što mailima, što ljudima oko njega, govorio da se mora krenuti baviti stvarnim problemima. Ne govorim da se ne treba baviti tom tematikom, nego da se mora krenuti baviti stvarnim problemima, jer Hrvati nemaju taj luksuz da u Hrvatskom saboru nemaju nekoga ko će otvoreno govoriti o stvarnim problemima, egzistencijalnim problemima Hrvata u Bosni i Hercegovini. Pa bilo to i politički, bilo gospodarstveni, bilo koruptivni problemi, realni problemi Hrvatskog. Ovo što rade sada trenutno zastupnici Mosta, kad je i suverenisti, a i neki drugi u Hrvatskom saboru, a što ne rade ovo tri mumije koje je HDZ plasirao kao zastupnike 11. izborne jedinice. To su stvari ispod kojih ja ne želim ići. Dakle, ja ne mogu, mislim, ja sam to u razgovoru sa i general Glasović, dok mi razgovaramo, dok on razgovara, sve to tako, dogovorimo se i onda poslije vidim da u praksi se događa nešto sasvim... A dobro, zar ne bi Hrvatski sabor, pogotovo današnji Hrvatski sabor, pogotovo sad kad je bila otvorena tema izbornog zakona u Bosni i Hercegovini, pogotovo sad kad je Zoran Milanović, predsjednik države, pokrenuo tu temu, pa je čak najavljivao nekakve veto da će uložiti na samitu u Madridu, nažalost nije. Ali zar ne bi Hrvatski sabor, recimo da je jedan Željko Glasnović ušao u sabor, tu bi već bila malo tjesnija ta većina koju Plenković trenutno je uspio složiti, ali zar ne bi i takav Željko Glasnović sasvim sigurno koristio više Hrvatima u Bosni i Hercegovini nego ovo troje koji sada sjede? Pa to se slažem s vama da bi, ali imali smo iskustvo njegovog, ne samo više od jednog mandata, gdje realno nije on to napravio.
Ono nešto je za, istrgovao je ono bio za borce HVO-a, neke mirovinske, ma, ono što je mogao, dakle, u tim nekim situacijama kad je bio presudan jedan glas. Evo, kaže, imate realan stat, imate stvaran primjer, sad trenutno u Hrvatskom saboru, šta govori Nino Raspudić, pa evo i general Ante Prkačin, koji je u međuvremenu se sam priznao da se preobratio politički gledano kad su Hrvati u Bosni i Hercegovini u pitanju, imate Nikolu Grmoju i usporedite njihovih ovih, koliko je, 2-3 godine mandata sa svim godinama mandata generala Željka Glasnovića, uz dužno poštovanje, dakle ja tog čovjeka poštujem, spreman sam urati, mislim poštujem ga maksimalno i kao čovjeka i kao generala i kao domoljuba, ali pazite, igra se igra na nogometnom terenu. Sad kad bi gledali baš rezultate i ovi su otvarali inicijative koje su na kraju završile u nekakvim mladicama. Ali pazite, ako ništa drugo, ako ništa drugo, percepcija glas neki, ne, glas neki se čuo. Ako ništa drugo, imamo percepcija javnosti se promijenila, ako ništa drugo, ovaj predsjednik Zoran Milanović je promijenio svoju retorku i shvatio da ovo što danas govori, ja ne znam iz kojih namjera govori, ima li on neke skrivene namjere, skrivenu agendu, ali ovo sve što govori, to je realno tako. Kad su Hrvati u Bosni i Hercegovini u pitanju, politika Hrvata u Bosni i Hercegovini u pitanju. Ako ništa drugo, u javnosti se stvorila percepcija i u Hrvatskom saboru, a mislim da je konsekventno tome i Zoran Milanović prihvatio tu priču, pa imamo i ured predsjednika koji je pokrenuo te neke stvari, ako ništa sa aspekta odnosa s javnošću i javnosti, što se moralo dogoditi puno ranije, jer pazite, sad mi ulazimo u izborni proces u listopadu ove godine, po neustavnom izbornom zakonu i po protuzakonitim pravilima, izbornim pravilima, a koje za cilj imaju od hrvatskog naroda okončati proces dekonstituiranja. Dakle, mi nemamo taj luksuz vremena čekati da se još netko preobrati poput Ante Prkačina. Dobro, znači, koliko sam shvatio, i da je ušao general Glasnović u Sabor, hoćete reći, ne bi od toga bilo nikakve koristi. Ne, pitanje, nisam rekao da ne bi bilo pitanje, koliko bi bilo, jer smo imali već iskustva. Takav stav će vjerojatno izazvati određene reakcije, vjerojatno jedan dio ljudi se s time neće složiti. Kako zapravo, kako stvoriti jednu platformu koja će objediniti sve, prije svega Hrvati u Bosni i Hercegovini, politički, bez obzira ili to neka nadstranačka institucija poput Hrvatskog narodnog sabora koji bi to poveo, ili stvoriti jednu stožernu platformu oko koje bi se okupljalo, kako da se, jer tu se to onda ode u nekakve beskonačne rasprave, ja sam tebi ovo, ti si meni, od toga zapravo nema puno koristi, ali kako stvoriti, evo mlad ste čovjek, krenuli ste ovim putem, kad se jednom krene teško iz toga izaći, dakle, pred vama je puno godina rada, puno godina mogućnosti da se nešto učini. Sad, kako, ono kako bih rekao, na greškama se uči, vidite, dakle, slabosti koje su bile do sada, možda i vašeg rada, iz rada vaše stranke, ili ukupno cijele te političke situacije u Bosni i Hercegovini, upravo sa pozicije podijeljene. Imamo, dakle, cijeli niz drugih razloga, ne? Sad se bavimo samo tom podijeljenošću Hrvata, ne? Dakle, nije to jedino, ne? Kako to nekako, kako taj problem riješi? Kako nekako Hrvate dobiti da stanu u jednu zajedničku situaciju rame iz rame i da pokušaju ići zajednički prema jednom cilju? Ne? E pa, vi ste u zadnjoj riječi vašoj rekli ono što je esencijalno, zajednički cilj. Što nam je u Bosni i Hercegovini s aspekta hrvatskog naroda zajednički cilj? Mi trenutno toga cilja nemamo. Mi se ponašamo aktualno političko vodstvo Hrvata u Bosni i Hercegovini na čelu sa HDZ-om Bosne i Hercegovine se ponaša u potpunosti partnerski i suradnički sa političkim Sarajevom. Ja to otvoreno kažem da nema većih zagovaratelja unitarističkog koncepta Bosne i Hercegovine od aktualno političkog vodstva Hrvata u Bosni i Hercegovini. Mi kontroliramo... Mislite na HDZ, Dragana Čovića? Ne samo na Dragana Čovića, nego cijelokupnu politiku koju on personificira. Neću reći kontroliramo, ali kontroliramo. Imamo svoje čelne ljude u pravosuđu, u gospodarstvu, odnosno financijama i prometu i telekomunikacijama. Što smo napravili? Nismo napravili apsolutno ništa. Dakle, vi imate situaciju, ja sam jučer pričao jedan konkretan primjer, jer dok sam ja bio, evo, kakva je bio član predsjedništva HNS-a,
I sad... HNS-a Hrvatskog narodnog sabora. Dobro. Dok smo mi bili, dakle, mi smo napustili 2017. godine kad se dogodio slučaj Alumini. Ali to je bila samo kap koja je prelila čašu. A jedna od kapi koja je punila tu čašu, evo sad ću vam je kazati. Imate situaciju gdje razgovaramo na predsjedništvu HNS-a, gdje žalopojka kako nas Bošnjaci ugnjetavaju, kako Hrvati nema instrumenata, odgovora, kako ovo, kako ono. A u tom periodu se izglasavala kreditno zaduženje za izgradnju bloka 7 termoelektrane u Tuzli. Mislim da je neki 1,6 milijardi maraka. I za to je bila potrebna podrška kluba Hrvatskog naroda u Domu naroda, gdje Hrvati kontroliraju, odnosno HDZ, BiH kontrolira cjelokupni klub. I onda ja kažem, ljudi, pa evo, jel danas to na sjednici kreditiranje, hajmo ne podržati to. Hajmo to uvjetovati izmjenama izbornog zakona, hajmo to uvjetovati, i ne samo izbornog zakona, nego Ustav, hajmo sjesti i ne dopustiti to da se dogodi. I tu je bilo 20-ak ljudi koji su, Dragan Čović se ustaje i meni govore, Slavene, jamčim ti, klub Hrvatskog naroda danas neće to podržati, ono, malte ne u pravu si, neće to podržati. I završila sjednica, ja otišao na posao, odradio posao, vidim 4:30 onaj vijest na portalima, klub Hrvata jednoglasno podržao kreditiranje termoelektrane bloka 7 u Tuzli. I ja sad zovem ovoga jednog svog kolegu koji je sa mnom bio, molim te, jesam li ja nešto sanjao ili je meni rečeno da Hrvati neće podržati to? I je rekao je pred svima. I to vam je Hrvatska, a mogu vam bezbroj takvih primjera. Primjerce izmjene i dopune zakona o braniteljima na razini federacije, koji je pisan za potrebe branitelja armije Bosne i Hercegovine. Sastanak odbora za branitelje HNS-a, naravno, prije toga ja sam obavio sastanke sa pravnim stručnjacima iz HVO-a, sa Uredom za branitelje HVO-a Mostara, pravnim odjelom, koji su mi izlistali na 3 stranice razloga zašto se ne bi trebalo to podržati. Dolazimo na sastanak odjela za branitelje HNS-a, predsjedavajući, ne znam ko je bio tu, govori da je to od interesa hrvatskog naroda, da mi moramo to podržati. Mi iznesemo te argumente koje su nam rekli, dobijemo podršku zapovjednika obrane grada Mostara. To je ono cijena invalidnosti, na to se odnosi. Ma bilo je tu još neki stavki. I šta se događa, mi jednoglasno podržali to, mislim nismo jednoglasno ljudi koji nas predstavljaju u federalnom parlamentu, to su podržali, a na odjelu za branitelje jedina dvojica koja su bila protiv, moj predstavnik HRS-a i zapovjednik obrane grada Mostara. Što se dogodilo poslije od tih izmjena i dopuna zakona za koje smo mi podržali, niti jedan branitelj HVO-a nije nikakvu beneficiju dobio. A mogao bi vam pričati i o tome kako klub Hrvata u Skupštini Hercegovačko-neretvanske županije nameće da se izglasa konsultivnost Srba u HNŽ-u. Na osnovu apelacije Alije Izetbegovića s početka 2000-te i apelacije Edhema Bičaktić. Hrvatsko-neretvanska županija. Dobro, to su simptomi. Koja je dijagnoza? E pa sad vam govorim, vraćam se na ono vaše početno pitanje, otišao sam daleko, koji nam je cilj? Šta nam je cilj trenutno u Bosni i Hercegovini? Mislim da je cilj u Bosni i Hercegovini definirati koncept Bosne i Hercegovine po mjeri hrvatskog naroda, ali koji neće zadirati u interese druga dva naroda. Mi smo taj prijedlog iznijeli 2014. godine ispred Hrvatske republikanske stranke koji se pozivaju se na Washingtonski sporazum, zalaže na, vi imate sad u federaciji 10 županija, kantona, pravno je pravilniji naziv. Zašto ti 10 ne bi bila samo 2? I da, što? Dva kantona, dva vele kantona, da se... Federacija podijeli na 2 da. Kantona. Šta, jedan hrvatski, drugi bošnjački, pa, to mislite? Mi nismo stavili tu bilo kakav nacionalni prefiks, nego smo se vodili administrativno-birokratskim nekim temeljima, odnosno
zemaljskom pokrivenosti elektrodistributera i hrvatskih telekom distributera. Vi sad imate situaciju, primjerice u Mostaru, jedna ulica plaća struju elektroprivredi HZHB, a druga ulica samo preko puta plaća elektroprivredi Bosne i Hercegovine. Jer je to ostalo, to smo unijeli u Washington, to smo unijeli u Dayton i to je poremećeno nametanjima OHR-a. Vi sad imate federaciju, a i općenito Bosnu i Hercegovinu s pet razina vlasti. Imate jedinice lokalne samouprave, imate županije, imate federaciju, imate državu, imate predsjedništvo. Sad tih 10 županija, svaka ima premijera, svaka ima svoju vladu, svaka ima svoj zavod, svaka ima svoje agencije, upravu ovu, upravu onu. Dakle, to je ogroman, glomazan birokratski aparat koji troši 78% godišnjeg proračuna ide na javnu potrošnju, na servisiranje birokratskog aparata. Znate koji je evropski prosjek? 17%. I sad, reorganizacijom Bosne i Hercegovine, administrativno-teritorijalno reorganizacija, ne bi se samo riješilo hrvatsko pitanje, nego bi se riješila i Bosna i Hercegovina kao suverenistička. To su kao teoretski neki cilje, sve to bilo, ali to neće se dogoditi. Dakle, ali što je ono realno, što se može, na koji način Hrvati zaista, je li treći entitet neki cilj? Pa upravo vam o tome i govorim. Ali kako to sprovesti u djelo, ne? Pa to je sad stvar volje. Koliko je u interesu sad ovima koji 8 godina isključivo troše sinekure i troše beneficije koje dolaze s pozicijom bez ikakvih odgovornosti, je u interesu da se taj birokratski aparat promijeni. Govorim s aspekta hrvatskog naroda, jer njima je dobro. Gdje može ljudi koji apsolutno nemaju nikakvih ni struke, ni umijeća da uspiju na tržištu rada, uspjeti živjeti kao pijani bogataši nego u državi koja troši 78% proračuna za servisiranje birokracije i gdje imaju abnormalno visoke plaće u javnom sektoru. Pa vi neki dan su zastupnici u parlamentu izglasali povećanje sebi plaća za 500 maraka. U parlamentu su to i naravno to su i naši podržali. Dakle, pitanje je volje s aspekta aktualnog političkog vodstva hrvatskog. A zašto to Bošnjaci, politička elita Bošnjaka neće to nikada prihvatiti? Ne zato što to zadire u njihove nacionalne interese, nego zato što od tih 78% 2/3 ide u Sarajevo. Mi imamo sad situaciju identičnu kao što je bilo za vrijeme Jugoslavije, gdje je cijela Jugoslavija radila, a Beograd se gradio. Mi sad imamo, cijela Bosna i Hercegovina radi, Sarajevo se gradi. I oni isključivo zbog novca ne plasiraju bilo kakvu razgovor o administrativno-teritorijalnom preuređenju kao nekakva podjela Bosne, kao nekakva blasfemija koja će uništiti Bosnu, koja će nastaviti ratnu ideologiju Velike Srbije i Velike Hrvatske na teritoriju, podjela Bosne, izlače salvete famozne, fiktivne i govori o tome. A u suštini se radi o novcu, da ne žele odustati od novca koji se slijeva u Sarajevu. I sad tu, ja ne bi se složio s vama da je to nemoguće sprovesti. Ja mislim da je itekako moguće i da bi mi itekako mogli naći partnere u međunarodnoj zajednici koji bi poslušali argumente i razumjeli argumente, jer ja to govorim iz osobnog iskustva. Mi smo 2015. Na jednoj visokoj delegaciji State Departmenta iznijeli svoj prijedlog kao prijedlog preuređenja Bosne i Hercegovine i Hoyt J., predsjednik tada zadužen za jugoistočnu Europu, je rekao da je to trenutno bio najbolji prijedlog koji je on vidio po pitanju organizacije Bosne i Hercegovine i da mu ga je bilo koji od političkih lidera ponudio da bi imao podršku State Departmenta. To je, govorimo, 2015. Sad smo 2022. Pa zašto sad to ne primijene, ako su tada taj prijedlog prihvaćali? Pa upravo vam govorim zašto. Zato što aktualno političko vodstvo, pitanje imaju li volje o tome razgovarati, jer Dragan Čović je osobno rekao da bilo kakav povratak na Washingtonski sporazum, da je on protiv toga. Da je njemu izborni zakon vrh zahtjeva koji on traži ispred hrvatskog naroda i to je to. A izborni zakon je malo. Izborni zakon je kozmetika. Mi moramo razgovarati o konceptu Bosne i Hercegovine kao države.
Jer ponavljam vam pitanje s početka emisije, jesu li naši branitelji ginuli za ovu Bosnu i Hercegovinu? Nisu. Znači, mislite da jedan dio odgovornosti za ovakvo stanje u Bosni i Hercegovini leži i na ljudima koji predstavljaju hrvatski narod u Bosni i Hercegovini, koji su unutarnja institucija, kojima je relativno dobra situacija u životu i jednostavno ne žele ništa mijenjati. Recimo političko uhljebništvo bi to tako nazvalo. Dakle, nije to relativno dobro. Oni izuzetno dobro žive na račun hrvatskog pitanja i na račun zloupotrebe hrvatskog pitanja za svoje političke interese. To su ljudi iz koje stranke? HDZ-a Bosne i Hercegovine, treba to otvoreno reći. Dakle, vi imate... Znači, to su ljudi Dragana Čovića. Da, koji je on ponavljam vam, 8 godina mi imamo... I kako onda to promijenite ako je HDZ najjača stranka? Pa evo, zato se mi borimo. Dakle, HDZ Bosne i Hercegovine sigurno neće... Zašto dobija najviše glasova HDZ ako je takva situacija? Pa upravo vam to želim reći. 2014. izbori, izlazak iz platforme. Tada prvi ja sam podržavao to zajedništvo u sklopu Hrvatskog narodnog sabora, ja mislim na stranku koju predstavljam, osim na razinama gdje nema opasnosti od bošnjačke majorizacije, to su ove županije s hrvatskom većinom. 2018. od 2014. do 2018. nije se napravilo apsolutno ništa. I mi smo 2018. uvjetno, bili smo tad podržali ponovo to zajedništvo. 2022. dakle, 8 godina niste napravili, dijete koje se rodilo, kada dijete koje je pošlo u prvi razred, kada ste vi zasjeli u funkciju i u ovom izbornom ciklusu 2022. polazi u srednju školu. Šta ste napravili u periodu od 8 godina? Imali ste sve resurse i sve alate u svojim rukama da se nešto promijeni. Dakle, vi imate situaciju, ovo ponovo se vraćam, gdje rukama HDZ-a Bosne i Hercegovine se ukidaju pojedine ovlasti hrvatskih županja i prebacuju na razinu federacije koja je pod direktnom kontrolom bošnjačke političke elite. Dakle, umjesto da delegitimiramo federalnu razinu i jačamo hrvatske županije, što je ono za što se mi zalažemo, jer su županije u biti hrvatski entiteti, mogu figurirati kao hrvatski entiteti, mi radimo obrnuto. Forsiraju zakon o šumama da se prebaci na razinu federacije, forsiraju da se ministarstvo obrazovanja i kulture na razini federacije je protustavno, ima to odluka Ustavnog suda koje govore da je protustavno, a tamo se dižu ruke da se imenuje. Dakle, to je, HDZ je imao potporu 2014, imao je uvjetnu potporu 2018. Sad, ako neko te prevario jednom, onda ja, dobro, i 2020. Ali 2020. su dobili najviše. Ja kad sam vidio rezultate 2020. da je većina Hrvata u Bosni i Hercegovini glasala za HDZ, za Zdravku Bušić, za Nevenka Barbarića, za Radivoje Vidović. No, za ljude koje, ja ne znam, nisam ih nikad vidio u Saboru, ne? Niste vidjeli. Da, sad, ali ako su ljudi, treba to poštivati, ako su ljudi u glasači njima dali glas, a evo, listi Željka Glasnovića, eto, falilo još malo, nisu njemu dali dovoljno, ne? Onda sam ja zaključio iz toga, ja se onda očito ne razumijem u situaciju u Bosni i Hercegovini i kao posljedica je bila, nekako sam izbjegavao teme iz Bosne i Hercegovine, šta ću ako ja imam potpuno drugačiji uvid onoga što se zbiva, što bi trebalo napraviti, ljudi to ne žele, ljudi žele HDZ. Zašto ljudi glasaju za HDZ? Dakle, to objektivno vi govorite s aspekta čovjeka koji živi u Republici Hrvatskoj i koji, sami ste priznali, ne znate političke okolnosti u Bosni i Hercegovini. A mi u Bosni i Hercegovini živimo svakodnevno sve te političke okolnosti, teret nosimo na svojim plećima ti političke, znamo vrlo dobro kako i na koji način je HDZ baš u 2020. dobio te glas. Prvo, treba vidjeti sami izborni proces. Dakle, nije se dogodile krađe, to znamo definitivno, jer smo i mi spriječili u Mostaru, ali se dogodila kupovina glasova. Dogodila se zloupotreba izbornog
procesa. I mi smo, ja sam to govorio i veleposlaniku Republike Hrvatske u Mostaru, da se mora raditi na transparentnosti izbornog procesa za Kako Hrvatski... Kako mi ste kupovina glasova? Šta je svih pa ovih 17 tisuća glasova, neko su plaćeni? Jo? Pa dobar dio glasova je plaćeno. Jo, pa ne znam. Ajmo sad računati onda. To je 17 tisuća, skoro 18, ne? Ne, govorimo o glasovima HDZ-a. Iz 11. izbore jedinice u Bosni i Hercegovini. Šta se događalo u iseljeništvu? Pa dobro, ja većina je tu, ja mislim da je tri četvrtine su glasovi iz Bosni i Hercegovine. Druga stvar, imate situaciju da su objektivno ljudi koji glasuju za 11. izbornu jedinicu diskriminirani. Dakle, dobro, to je problem, da, fizičke pristupa. Ne, ali to je daleko možda i najveći. Ali čekajte, da se vratimo, a sad od tih 17 tisuća, sigurno je Bosna i Hercegovina negde 14-15 tisuća glasova od ovih 17. U odnosu na to koliko je bilo izvan ta takozvano iseljeništvo, ne? Mislite da je onda tih, recimo, 14 tisuća da su ljudi koji su dali glas HDZ-u, znači 14 tisuća ljudi je dobilo šta? 500 kuna, 100 maraka. Ja govorim u Bosni i Hercegovini. Da, na to mislim, ja o tome govorim. Nisu svi, ali većina, dobra većina jest. 10 tisuća. Ne znam sad, ne mogu vam govoriti, ja vam mogu govoriti samo iskustva ljudi koji su bili u biračkim odborima ispred HRS-a i ljudi koji znam iz Ljubuškog. Znači, ono čovjek mora zaokružiti, slikati i dobije onda šta? Koliko su dobivali novaca? Pa bilo je, neki su dobivali 100 maraka, neki su dobivali 300 maraka. 100 maraka, znači ako je 10 tisuća, koliko je to novaca, ako je 10 tisuća? Pa to nisu nikakvi novaca. Po 100 maraka to je onda, koliko to je, 100 puta 10, to je milijun. Ma nije, mislite u kunama. Ne, koliko je to novaca? Ne? Pa nije to puno novaca. 10 tisuća, čekajte, pomnožim, 10 tisuća puta 100 maraka. Maraka to je onda, to je 1 milijun maraka, ali sam dobro izračunao, ne? To je ništa. I dobije se vlast u Bosni i Hercegovini, jel? Ne, dobijete tri zastupnika. Pa to je dobro, to je to. Ja. Dobijete tri zastupnika u Hrvatskom saboru ispred 11. izborne jedinice. Ja sam to otvoreno, evo i sad javno govorim, uradite na transparentnosti izbornog procesa i uradite na diskriminaciji glasača u 11. izbornoj jedinici, garantiram vam da će HDZ možda jednoga dobiti, a možda i nijednoga. A dobro, rekli ste da ova sadašnja vlast u Hrvatskoj nije onako kao s početka 2000-te, pa sad recimo kad je bila ova priča oko izmjena zakona o izborima, često smo čuli kako HDZ nekakvom tihom diplomacijom se bori za interese hrvatskog naroda. I sad to traje valjda već godinama i sad onda što je to HDZ tom tihom diplomacijom izborio ako je situacija danas, ne znam, je li najteža u ovih zadnjih 20 godina, ali sasvim sigurno je daleko od nečega s čime bi se bilo tko mogao pohvaliti da je nešto dobro uspio. Nisu napravili apsolutno ništa. Dobro, a što je to, kakvi su to rezultati? Rezultati su... Dobro, politički ste konkurenti, probajte se malo distancirati. Pa evo govorim, rezultate na terenu, dakle, trenutna politika Republike Hrvatske prema Bosni i Hercegovini, Hrvatima u Bosni i Hercegovini, politika dvije sestrske stranke. I sve se svelo na odnose HDZ-a iz Republike Hrvatske i HDZ-a Bosne i Hercegovine. I vi imate situaciju da, evo ja sam jučer savjetnik Grlića Radmana se hvali kako su oni na pregovorima u Neumu uspjeli međunarodnoj zajednici predstaviti da presuda Međunarodnog suda za ljudska prava Sejdić-Finci ne govori da se treba ukinuti Dom naroda i da ne treba dirati pitanje izglasavanja vitalnog nacionalnog interesa u Domu naroda. A ja vam postavljam jednostavno pitanje. Kad je bila presuda Sejdić-Finci 2009. Ja mu citiram članak 48 presude gdje jasno Međunarodni sud za ljudska prava govori da mehanizam podjele vlasti u Bosni i Hercegovini treba ostati jer Bosna i Hercegovina kao društvo nije sazrela za jedan čovjek, jedan glas, nego da se moraju zadržati mehanizmi podjele vlasti. Pa od 2009. do 2022. imali ste 13 godina da pročitate tekst presude. Druga stvar, oni se hvale spominjanjem pojma konstitutivnosti naroda u nekom strateškom kompasu. Konstitutivnost naroda je ustavna kategorija. To je kao da se ja hvalim nekom dokumentu gdje govorim da je voda mokra. To su činjenice.
I sve se svodi na apsolutno ništa. Svelo se na to da je trenutno Andreju Plenkoviću i policiji koju on predstavlja u Republici Hrvatskoj puno bliži Brisel nego i jedno mjesto i jedan čovjek iz hrvatsko mjesto u Bosni i Hercegovini. I to su činjenice. Vi vidite ponašanje, dakle, hrvatska diplomacija, imate ponašanje Marije Pečinović-Burić u Europskom vijeću, Vijeće Europe, gdje dolazi jedan Željko Komšić koji otvoreno govori kako je Hrvatska uradila agresiju na Bosnu i Hercegovinu i kako je postojao UZP i kako je Herceg Bosna zločinačka tvorevna. Je li mu iko replicirao? Nije nitko. Dakle, ona šuti. I imate, dakle, Hrvatska je članica euroatlantske integracije, članica NATO je članica Europske unije, a ponaša se kao da još treba pristupiti tamo i pognute glave. A koji su motivi da onda hrvatska diplomacija ne reagira? Pa zato što međunarodna zajednica, prvenstveno Sjedinjene Američke Države, Velika Britanija, pa evo sad i Njemačka, podržavaju unitaristički koncept političkog Sarajeva i bilo kakvo protivljenje s aspekta vlade Republike Hrvatske značilo bi ulazak u sukob s njima. Evo, u njemačkom parlamentu sad priprema se deklaracija o Bosni i Hercegovini. Priprema, već izglasovana. Već izglasovana, da. Malo kasnije onda. Dobro, tu su bili Josip Juratović, Adis Ahmetović, Jasmina Hosta, oni su svi SPD, jel? Da. Oni su svi zapravo Milanovićeva srodna stranka. Je, ali glasao i CDU za tu onu... Dobro, ali ova trojica, je li Milanović pokušao kontaktirati, ako su to sestrinske stranke? Ne znam, to bi trebalo njega upitati, ali znam da je i CDU glasovao za istu rezoluciju i znam da Evropska pučka stranka, primjerice u Evropskom parlamentu, imate Mihajla Galera koji je odgovorni za vanjsku politiku EPP-a, koji govori otvoreno da bi trebalo reducirati ovlasti Doma naroda, koji je jedini mehanizam trenutno koji Hrvati imaju i vitalni nacionalni, i otvoreno kaže da Željko Komšić nije nametnut, nego je legitimno izabran član predsjednika iz reda Hrvatske. Šta sad znači ta deklaracija? Oni su se tu govorili, ma ne znači ništa. Osuđivali nacionalističke politike, jest. Ali su uglavnom srpske i hrvatske predstavnike spominjali, nisu bošnjačke. Naravno, to ne znači apsolutno ništa. To znači, to je samo još jedan argument u prilog tome da je Bosna i Hercegovina međunarodni protektora, da nema niti minimum temelja i odrednica suverene države. Da bi se politički ciljevi ostvarili, ako vi nemate argument, argument u politici rijetko kada jest istina, pogotovo u ovakvim odnosima gdje snage reda pljačkaju banku, dakle onda tu govoriti o snazi argumenta istine, ali tu argument može biti sila. Kakva sila, sad možemo tu razgovarati, ali već neko jedinstvo naroda, nekakav način da se može stvoriti jedan nekakav protest, nekakva blokada ili nešto treće. Dakle, ako je hrvatski narod dovoljno jedinstven i spreman za svoje političke ciljeve nešto poduzeti, onda će se nešto promijeniti. A ovako pisanjem nekih prijedloga, diskusija, dakle, i sami kažete, u četiri oka vam kažu jedno, sutra dan izglasaju drugo. Dakle, to ono, od toga ništa. Dakle, postoji li, imate li tu nekakvu agendu, neki plan, neku metodu kako zaista probuditi neke hrvatske interese ostvariti u ovakvom odnosu snaga gdje je koliko Bošnjaka je, ne znam, četiri puta više u Hrvatskoj. Argument sile ne može nikada biti na stolu, ali nekakav argument protesta može. Pa evo to je već sila demonstriranja. Jeste, ali da bi argument protesta bio na stolu i spontan i dostojanstven i ponosan kao što je to bilo u Domovinskom ratu, onda morate gledati svoje vođe na čelu toga. A mi imamo situaciju da trenutno u Bosni i Hercegovini, kad je hrvatski narod u pitanju, ako bi se dogodio bilo kakav protest, dogodio bi se protest protiv tih vođa, a ne protiv Sarajeva, jer običan čovjek vidi kako oni žive, a vidi kako on živi. Običan čovjek vidi okolnosti u kojima oni žive, a vidi okolnosti u kojima on živi. Pa šta onda napraviti?
prvo skinuti vladajuću oligarhiju. A kako ćete skinuti tako? Pa evo, na izborima. Zato se borim. Sad se izbori. HDZ dođe, da 100 maraka i gotovo, ne? To su sve, kogod je spreman izaći na teren, igrati utakmicu, mora igrati utakmicu po takvim. A kako ćete sad? Ako je 100 maraka, je vrlo jak argument, očito ljudima tamo, ne? Pa, pazite, ne samo 100 maraka, dakle, redovito ljudi koji rade u javnim institucijama, agencijama, drugih povlastica. Dakle, mi svjesno idemo u proces utrke na 100 metara, gdje HDZ kreće na 40. metru, a mi krećemo od nule. Ali, jeste li onda duplo brži od njega da bi nismo, dovoljno je da, evo, ja mogu od sebe govoriti. Ja sam jedan zastupnik u skupštini županije HNŽ-a. I kao jedan zastupnik puno toga sam uspio napraviti. Evo, samo ću krenuti, spomenuti problem mini hidroelektrana na Bunici, koje su planirali graditi. Ja na početku svoga mandata sam otvoreno bio protiv toga. Samo vam govorim jedan primjer. Gdje su svi ostali, dakle, stranke i od HDZ-a, jednog, drugog, SDP-a, SDA, podržali izvješće Ministarstva poljoprivrede, na čijem čelu je ministar Donko Jović iz HDZ-a Bosne i Hercegovine, koji mi je otvoreno rekao, do kraja mandata će ne samo biti izgrađen, nego će se pustiti u funkciju. I meni kaže, šta ti jedan zastupnik, ovako mi govori. Jedan, za šta ti možeš spriječiti? Ja sam otišao i replicirao, ne samo da neće biti u funkciji, nego nećete položiti kamen temeljac za te mini hidroelektrane. Za 2 godine smo ušli u gradsko vijeće grada Mostara sa 3 vijećnika i pokrenuli smo cijeli niz inicijativa gdje je spriječen taj projekt. I sad to vam govorim kao jedan primjer kako se može. Cilj nam je ući u sva zakonodavna tijela gdje se kandidiramo i kroz institucije ali ako pokušati... cilj ne ostvarite? Jer evo sad recimo, sad ovaj zakon kakav je, koji ono omogućuje Bošnjacima da budu, kako ste rekli, do jučer Bošnjaci, pa kaže, ja sam Hrvat, dođe na listu, znači tako mogu i u Dom naroda dobiti potrebnu ono, većinu. Pa, ne? Izborit ćemo se da ne dobiju. Ali stvari su tu zar ne bi trebao hrvatski narod se nekako organizirati i reći, evo, mi ne pristajemo na takav izborni zakon, ne znam, blokiramo sve ceste, prosvjed, građanski neposluh, ono, štrajk, idemo svi. I znate, kad se takva jedna situacija dogodi, onda svi ti međunarodni predstavnici, jer ne odgovara im to, znate, čim oni gube kontrolu, onda će njegov šef zvati, čekaj, šta se to događa sad u Bosni i Hercegovini, ne? Tu ste u potpunosti u pravu. A to je jedini način kako se može... Dakle, nakon izbora, prošlih općih izbora, kao da citirate ono što sam ja rekao na predsjedništvu HNS-a. Evo, osvojili smo maksimum mandata koje smo dobili. Ajmo sada ne ulaziti bilo kakve razgovore o formiranju vlasti od vrha države do minimum županije, dok se ne krene razgovarati ne o izbornom zakonu, nego ustavnim promjenama. Ajmo, onda su mi rekli, to je blokada procesa. U redu, blokada procesa. Ako nismo mi spremni na žrtvu, onda kako ćemo očekivati od naroda da bude spreman na žrtvu? I nakon diskusije od 2 i nešto sata, jedan od ovih istaknutih HDZ-ovaca mi kaže, pa od čega ćemo mi živjeti? A imate govor biskupa Ratka Perića, kad je bio primjer samouprave. Ako idete s početka 2000-ti, ako idete u blokade, ako idete u bor, morate biti spremni, biti gladni. To su riječi Ratka Perića i pozivam svakoga da pročita i posluša njegov govor s početka 2000-te, jer se može u potpunosti implementirati na okolnost koje živimo danas. Dakle, mi prvo, politički vođe, nismo spremni biti gladni. Nismo spremni podnijeti žrtvu za ono za što se borimo, za što se zalažemo. Ja sam osobno spreman, ljudi koje predstavljam sam spreman, jer nitko od nas ne živi od politike, nego politiku gleda kao instrument, kao alat. Oni koji žive od politike vide problem u tome. Dobro ste dijagnosticirali. I tu ste sada ubili svu argumentaciju za taj proces, protest eventualni. Da, i zato ja se zalažem i tvrdim da dugoročno gledano jedino se može kroz institucije, i zato mi idemo u ovaj izborni proces kao jedina alternativa
HDZ u Bosni i Hercegovini, svim ovim strankama koje je on okupio oko sebe. Evo, pazite, evo još jedan primjer. Bilo je govora o bojkotu izbora, zato što su protustavni i što su realno protustavni. Ja sam prvi rekao, ja sam za bojkot izbora, koliko se god ne slagao pravno s time, koliko god to praktično bila jedna utopija. Jer da smo mi bojkotirali izbore, primjerice u onih 300 ljudi što glasio je za SDP u ZHŽ-u, može nam izabrati kandidate u Domu naroda ispred reda hrvatskog naroda. Mislim, to je toliko je složen izborni proces u Bosni i Hercegovini da bojkot izbora je utopija samo po sebi. Ali sprema sam ja i na to, ali potpisat ću drugi da idemo u bojkot, neka prvi ga potpiše Dragan Čović. I od bojkota izbora i blokade, što se na kraju dogodilo, pa mora se ići na izbore, moramo potpisati naloge. Dakle, nalog za financiranje izbora su potpisali hrvatski ministri financija. Zašto nije? Ako je nametnuo Schmidt, šta imaš potpisivati nalog, neka ga Schmidt potpiše. 1970. godine Alije Izetbegović je pisao Islamsku deklaraciju. Sad sam izvukao nekoliko naglasaka koji mi se čine možda zanimljivi za ovo današnje vrijeme, pa mi recite koliko se ona u stvarnosti ostvaruje. Ne? Dakle, analizira konzervativci, modernisti unutar muslimanskih intelektualaca onog doba. Ne? Kaže onda, svako razdoblje dostojanstva počinje afirmacijom Kurana, kritika, recitiranja umjesto provođenja, dakle on se zalaže da se ide s riječi na djela, ono što piše u Kuranu, jedinstvo vjere i zakona, odgoja i sile ideala, interese duhovne zajednice države. Povijest ne poznaje nijedan islamski pokret koji nije bio i politički istovremeno. Ne? Onda kaže, mnoštvo zakona obično je znak da je nešto trulo u društvu. Ne, to je dobro da analizira. Kaže, da treba prestati donositi zakone i da treba početi odgajati ljude. Ne? Mogli bi se složiti time. Kaže, kada iskvarenost pređe određenu granicu, zakoni postaju nemoćni. Ok, to su sad neke njegove misli koje sročava, ali ovo je jedna zanimljiva rečenica koja možda je nama važna za ovaj razgovor. Kaže, nema mira i suživota između islamske vjere i neislamskih društvenih i političkih institucija. Je li ta rečenica nešto što se, možete komentirati, da li se ona provodi ili zapravo su institucije islamske, pa onda ima mira i vjere? Pazite, ja mogao bih naći puno argumenta koji idu u prilog da se i današnje aktualno političko vodstvo bošnjačkog naroda na čelu sa sinom Alije Izetbegovića ponaša na takav način. Mogao bih vam naći cijeli niz argumenta koji govore u prilog da se i trenutno političko vodstvo Bošnjaka na čelu s Bakirom Izetbegovićem ponaša u skladu s time. Ja sam izvadio drugi jedan citat, jučer sam ga citirao, kojeg je Alije Izetbegović dao za list Ljiljan 1996. godine, gdje je on rekao, već sam rekao da smo u Bosni, tako je kakva jeste, prisiljeni da biramo između podjele teritorija ili podjele vlasti, ili, da budem precizniji, ili puna vlast u podijeljenoj Bosni, dakle na dijelu teritorija, ili podijeljena vlast u cjelovitoj Bosni. Opcija pune bošnjačke vlasti u cjelovitoj Bosni ne postoji. Dakle, on je 96. najavio ono što je u tijeku godina i cijelo ovoga do 2022. bio politički cilj bošnjačke politike iz Sarajeva. To je dominacija u federaciji. Oni su odustali od Republike Srpske kao entiteta, predali su to Srbima, imaju za cilj od federacije napraviti bošnjački entitet. I to je taj kontinuitet te politike što sam već spomenuo, ratne politike koja se samo provodi bez oružja. I u prilog tome što ste vi pročitali i u prilog ovome što sam ja sad pročitao, mi živimo danas taj finalni proces dekonstituiranja hrvatskog naroda koji se treba dogoditi na izborima 2022. i sad je do nas, hoćemo li mi to spriječiti ili ne. Ja garantiram da hoćemo. Da, 2022. izbori, ja dobio sam tu neka imena koja, dakle, vi ste sklepali tu ljude iz raznih iz raznih drugih političkih, imate iz HDZ-a neke, Ivica Brešić, kandidat u Livnu, jel? Da. Šta je on sa HDZ-a prešao k vama, jel? Prije 3 godine on je bio, dakle, imate situaciju kod ljudi kakav sam i ja.
Dakle, mi smo prvenstveno radili kao u nevladin sektor i vidjeli smo da stvari ne funkcioniraju. Ja govorim prvo iz svog iskustva. Vidjeli smo da stvari ne funkcioniraju, da se mora ući u politički ring. I naravno, ušli smo u te neke veće sustave vjerujući da ono za što se govore da se bore, da se uistinu bore, ali radeći, djelujući kroz te velike sustave, shvatiš da nema apsolutno nikakve razlike između njih i ovih drugih. Jesu ga teretili neke sumnje za korupciju, da je nešto bio? Nije to istina. Josip Tomić u Tomislavgradu da je bio u Ulijanovićoj stranci, ne? Pa imate vi nositelj liste u HDZ-u, imate Lijanoviće. Andrija Čurković iz Komšićeve stranke Demokratski forum. Evo. To ne znam. U Kupresu, ne? Andrija Čurković. Dobro. Ako ćete tako gledati, imate ljudi iz DF-a koji su iz Lijanovića i tekako brojnih ljudi koji su na listama HDZ-a Bosne i Hercegovine i ostalim listama, tako da pozivam te ljude koji su vama to analizirali da jednako minuciozno analiziraju i druge liste, da se itekako iznenaditi. Da. Dobro, imamo još par pitanja naših gledatelja sa Patreona, pa ćemo mi poslati, jer smo evo već skoro sat i pol vremena. Ivan, kako se nositi s bošnjačkim šovinizmom koji apsolutno negira nacionalnu pripadnost Hrvatima? Još pojašnjava, ako proglasimo svoj identitet u sklopu Bosne i Hercegovine, na koji ćemo se način obraniti? Dakle, jer ako bi došlo do agresije Bošnjaka na općine s hrvatskom većinom od islamskih fanatika koji se neće libiti činiti najgore zločine nad Hrvatima. Ne? Dakle, kako se nositi s bošnjačkim šovinizmom? A ako se proglasi treći entitet, šta učiniti u slučaju ako to Bošnjacima se ne svidi? Postoji cijeli niz ustavnih i zakonskih načina kako taj famozni treći entitet provesti, a da ne dođe do bilo kakvih sukoba. Mi možemo danas možemo napraviti gospodarski treći entitet. Bez obzira na administrativno-teritorijalno preuređenje, mi ga danas možemo napraviti. Imamo resurse za to. Samo nek se krene raditi na povrat udjela u javnim poduzećima na hrvatske općine, nek se krene raditi na jačanje županija koji su svaki poseban hrvatski entitet. Mi već imamo hrvatski entitet, samo ih imamo više, nemamo jedan. Jačati ovlasti županija na uštrb federacije, mi to danas možemo početi raditi. Pa zašto ne napravite to? To je pitanje političke volje, znači ne, svih u Bosni. To treba pitati, ja sam vam već iznio iznio sam vam dva primjera gdje HDZ Bosne i Hercegovine radi na umanjenju ovlasti županija na uštrb federacije, umjesto da se radi obrnuto. Ja bih vam mogao cijeli niz tih primjera. Znači pravni put prostoji do trećeg entiteta. Mislim, uvjetno rečeno, treći entitet, pravni i ustavni način, uvjetno rečeno, neke hrvatske emancipacije unutar Bosne i Hercegovine, itekako postoji, mi možemo danas raditi na tom. Bošnjački šovinizam, o čemu govori? To je drugo pitanje. Tu treba pokazati zube. Ja nemam problema, na primjer, otići na bošnjačke medije, ako je snimanje uživo, jer poslije oni sjeku i rade. I zalagati se za hrvatske interese. Nemam problema u institucijama vlasti govoriti isto ono što za što se zalažem. I ovako, i tu je stvar, ja iz osobnog iskustva govorim, tu je stvar isključivo kako se ponašaš sa onim resursima koje imaš na raspolaganju. Ako ti iskorištavaš te resurse, ti se možeš itekako obraniti od bošnjačkog šovinizma, jer ruku na srce nema ni tamo nekakvih intelektualnih lumena koji mogu degradirati i zatrti hrvatsku političku volju, hrvatsku politiku općenito. Ja nemam problema sa bošnjačkim šovinizmom jer znam vrlo lako i jednostavno odgovoriti bilo kakvom segmentu tog bošnjačkog šovinizma, to su argumenti i činjenice. Kad vi ponudite činjenice i statistiku i brojke, nema tog bošnjačkog šoviniste koji može reterirati tome. Mile Mijačić pita, što mislite učiniti po pitanju biološkog nestajanja Hrvata na tlu Bosne i Hercegovine, a posebno u federaciji? To je možda najbolje pitanje i
To se može jedino napraviti kroz rad institucija, jedinica lokalne samouprave i do razine županija, pa i federacije. Jer se mora stvoriti društvo jednakih pred zakonom, jer mi u Bosni i Hercegovini, ja sam vam već rekao, vi u Hrvatskoj živite privid pravne države, mi nemamo ni toga privida, u nas zakoni ne vrijede, sudeći po radu tužiteljstva i pravosudnih organa, mi nemamo korupcije, u nas je med i mlijeko, a po percepciji korupcije smo na dnu, svjetskom dnu, ne samo evropskom dnu. Dakle, jednako sviju pred zakonom, jednako s uspjeha u životu na osnovu struke, znanja i umijeća. Mi živimo trenutno, govorim za hrvatske krajeve, na dograđenu inačicu Sjeverne Koreje, gdje bez članske iskaznice HDZ-a Bosne i Hercegovine jednostavno nemate, lišeni ste svih mogućnosti. I vaš uspjeh na poslu i vaš uspjeh u karijeri se mjeri na osnovu članske iskaznice, a ne na osnovu znanja, umijeća i struke. I ulaskom u izborni proces, ulaskom u politički ring, mi se isključivo želimo boriti, mislim isključivo, želimo se boriti za ove dvije stvari. Samim time kad se stvore uvjeti da smo svi jednaki pred zakonom i svi imamo jednak mogućnost uspjeha u poslu, mislim da će se stvoriti uvjeti demografskog oporavka. I vi ste spomenuli dio, ti koji su vam analizirali HRS-ove liste, neka provjere ko nosi listu eto, u Livnu ste spomenuli, momak koji je živio 5 godina i radio u Njemačkoj, koji je steko, kojeg je politika otjerala u Njemačku i koji je steko sasvim solidne financijska sredstva u Njemačkoj i mogao je živjeti od svoga rada, ali odlučio ostaviti sve to i vratiti se, ući u političku borbu u Livnu. Imamo primjer nositelja liste iz Vareša, profesor u Splitu, kojima politika apsolutno ništa ne treba, želi se vratiti tamo i boriti. Tamo imamo moj politički tajnik politički je radio i živio u Zagrebu, supruga mu radila, živjela u Zagrebu, imali riješenu egzistenciju, odlučili vratiti se u Mostar, prvo boriti se protiv onih koji su ih otjerali, a drugo tražiti egzistenciju tamo i boriti se. I mogu vam nabrojati jedno desetak takvih primjera. Ljudi koji su prepoznali HRS kao snagu povratka, kao snagu nekoga ko može raditi ne samo na političkom planu, nego i na demografskom oporavku hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini. Da, a dobro, takva pitanja su dio naše stvarnosti, pa i malo tog rešetanja, to je dio zapravo ovog našeg političkog folklora. I dobro je i to isprobati. Evo, Krešimir Pucaj kaže, razumijem frustriranost nekih manjih hrvatskih stranaka u Bosni i Hercegovini sa politikom HDZ-a i gospodina Čovića. Nije mi jasno zašto u sredinama u kojima su Hrvati u manjini ne idete zajedno sa HDZ-om i HNV-om na izbore. Ima još, ali evo sad. Mislio je tu vjerojatno sa HNS-om. Piše i HDZ i HNV. Ma, nije HNV, je jedna da, druga organizacija, mislim, vjerojatno. Evo, reći vam konkretan primjer iz manjinskog Srednja Špionica selo u općini Srebrenik, gdje živi možda 300-tinjak Hrvata u većinski bošnjačkoj sredini. Kad je bila korona, bilo je možda par slučajeva korone u tome selu i MUP Tuzlanskog kantona se digao i dugim cijevima zatvorio to selo radi par slučajeva zaraze koronom, dok u drugim selima i drugim sredinama koje su većinski bošnjačke, ljudi su mogli cirkulirati sasvim normalno. Tu je bilo cijeli niz gospodarstvenika kojima je zabranjeno poslovanje, jer nisu ljudi mogli poslovati. No, da je karantena baš ono. Baš prava karantena, prava pravca ta karantena. I ti ljudi su kontaktirali od predstavnika HDZ-a lokalnog do županijskih predstavnika HDZ-a, do federalnih ovih onih, i obično dođu meni kad su zovu mene kad su isprobali sve one milijunte nekako, ja sam im neki sto i neki osoba koju kontaktiraju ako treba nešto napreka, vide da su i svi ostavili. Dakle, selo zatvoreno Hrvatsko dugim cijevima, specijalci ne daju ljudima poslovati. I šta sam ja pročitao zakon, kontaktirao neke pravne eksperte koji su rekli da karantena može biti isključivo zakonski provedena ako je Zavod za javno zdravstvo federacije proglasio opasnost i
amenovao ministar zdravstva. Oba dvije funkcije Hrvatske. Direktor ravnatelj Zavoda za javno zdravstvo i ministar zdravstva je bio Hrvat. I naravno, ja prvo otvoreno pismo njima, drugo kontaktirao ih po na osobu i treće zaprijetio ljudi. Morate djelovati, a to je baš bilo možda utorak ili srijeda u velikom tjednu. Znači, hrvatski dužnosnici su naredili... Ne, pazite. I onda su oni vidjeli da nisu zakonske procedure provedene. To je odradio MUP Tuzlanskog kantona samo zato što su Hrvati tu bili. MUP Tuzlanskog kantona gdje je apsolutna kontrola bošnjačke političke elite su napravili to, tu nije bilo odgovornosti. Ali dok nismo se mi angažirali iz Mostara, nisu se povukle te snage. I takav vam je rad tih HDZ-ovaca u područjima gdje su manjina. Tamo gdje postoji mogućnost nametanja u klubu naroda, naravno da neće da tu ne nastupamo mi kao HRS, ali gdje god ne postoji opasnost bilo kakvog nametanja ili gdje god hrvatska alternativa može animirati ljude i motivirati ljude da u većem broju izađu na izbor, jer mi imamo sad situaciju gdje kandidatima na listama HDZ-a Bosne i Hercegovine ljude demotiviraju da izlaze, pogotovo primjerce kandidiranje Borjane Krišo za kandidata za člana predsjedništva, praktično demotiviraju ljude da izađu na izbore. Dobro, koji je onda odgovor? Zašto u manjim sredinama gdje su Hrvati manjine? Govori vam. Mi znači, u manjim sredinama gdje postoji opasnost od delegitimiranja Hrvata u Domu naroda, mi tu ne izlazimo. Gdje ne postoji opasnost, mi idemo samostalno. Da. A ovo sa tim Tuzlanskim kantonom, to je valjda provođenje ovog načela iz deklaracije, nema mira i suživota između islamske vjere, neislamski državni. Pa nije to samo, to sam ja samo jedan primjer, mogu bi vam primjer iz Bihaća uzeti, mogu bi vam primjer iz drugih sredina, mogu bi vam primjer iz središnje Bosne gdje se obstruira izgradnja spomenika ubijenoj djeci. Naš gledatelj je još dodatno malo pojasnio to pitanje, pa sad ako ćete onda komentirati. Kaže, jer sa time, valjda sa, ako ne jete zajedno, jer sa time skrećete vodu na mlin onim takozvanim halal Hrvatima i hrvatskim sejdama Bajranovića na ruku. Takva politika usitnjavanja hrvatskog glasačkog tijela mi ne ide u glavu. Zar nije bolje da je jedna gospođa Krišto u predsjedništvu nego nekakav takozvani Hrvat i u zagradi Gad mi se spomenuti njegove ime, ako ćete komentirati. Pa pazite, naravno da je bolje da je jedna Borjana Krišto u predsjedništvu umjesto Željka Komšića, ali u situaciji kada vi znate da će Željko Komšić kandidirat, pitanje koliko je ona dobar izbor za kandidata za člana predsjedništva ako se zna da je ona već jedan ciklus izgubila, ako se zna da ona je već cijeli niz godina u politici, a ne može se baš nečim pohvaliti što je učinila za dobrobit hrvatskog naroda, općenito i hrvatskog čovjeka, i ako se zna da ona je nosila listu, primjer, ja mislim državnu listu u Herceg-Bosanskoj županiji gdje je bilo najveći prosjek poništenih glasova, zato što su nju percipirali kao odgovornu osobu za dosta loših i koruptivnih stvari koje se dogodilo u Herceg-Bosanskoj županiji. Ono za što smo se mi zalagali, za što smo mi tražili, da kandidat za člana predsjedništva bude politički neovisna osoba, pa nek bude strana, nek bude iz HDZ-a Bosne i Hercegovine, ali nek nije sudjelovao u nekim bilo kakvim političkim sustavima i aktivnostima do sada. Bilo je govora o Mariju Koriću kao kandidatu, aktualnom gradonačelniku grada Mostara. Mislim da bi Mario Kordić bio puno kvalitetniji kandidat od Borjane Krišto i motivirao ljude da izađu na izbore glasovati za kandidata, za člana predsjedništva. Mene nakon objave kandidature Borjane Krišto zaustavljaju pojedini Hrvati u Mostaru i branitelji koji govore da će glasovati za Denisa Bećirovića, drugog kandidata Božan, pa kažu kad već oni nama nameću, nametnut ćemo i mi njima Denisa, nek ne bude Bakar, ja samo neću za Borjanu, odakle nje.
Dakle, naravno da je bolje kad bi bila Borjana Krišto u predsjedništvu mjesto Željka Komšića, koji je personifikacija svega što ne valja u Bosni i Hercegovini i ugnjetavanja Hrvata u Bosni i Hercegovini, ali koji ole minimalno pozna situaciju u Bosni i Hercegovini, zna da ona nema realni, ona ako prebaci 100.000 glasova, to će biti njen uspjeh. Da. Evo jedno pitanje koje možda malo izlazi iz okvira Bosni i Hercegovine, ali principijalno se može vezati na ovu temu. Robert Kosović kaže, predložio jedno pitanje, zašto Srbi imaju veća prava u Hrvatskoj nego li Hrvati koji žive u Srbiji, Vojvodini i Hrvati iz dijaspore? Evo, koliko vam je ta tema bliska? Pa to su činjenice. To je činjenica i u dosta ovih i okruglih stolova i ovih konferencija na kojima sam sudjelovao u Republici Hrvatskoj, iznosio sam to kao argument da aktualna vlada Republike Hrvatske, ne samo da se odnosi prema Hrvatima u Bosni i Hercegovini kao maćeha, nego pogotovo evo, Hrvatima u Vojvodini i Republici Srbiji kao maćeha. Zašto se ne traži reciprocitet prava koje imaju Srbi u Republici Hrvatskoj, da se razumije, nemam ja ništa što oni imaju tamo, ali zašto se ne traži taj reciprocitet u Srbiji? I ja ne vidim tu bilo kakvog argumenta osim nepostojanja bilo kakvog osjećaja za domoljublje i osjećaja za ono dostojanstvo koje smo imali u Domovinskom ratu. Da. I zadnje pitanje našeg gledatelja Damir Primorac. Pozdrav smo Marku gostu. Pitanje je, što je bio razlog da vas dvojica, znači, niste bili na jednoj listi za prošli izbor u dijaspori, da podsjetimo, Most je zajedno s republikancima išao na posebnu listu za dijaspori, tako su bačeni glasovi presudili generalu Glasnoviću da on nije ušao u Sabor. U sve malverzacije koje HDZ radi desetljećima u inozemstvu, na mjestima gdje može, još su zatvorili birališta u državama gdje ne očekuju pozitivne ishode, a na kraju je još i Most pomogao Plenkoviću da za 15 minuta sastavi vladu, to valjda mislim na ovo u Hrvatskoj. Je li se republikanci smatraju odgovornim za takav ishod? Je li gospodinu Ragužu ne odgovara politika koju general Glasnović za odgovara? Evo, ako ćete se još jednom referirati, pa, smo prošli. Zašto nas dvojica nismo bili, tek smo se sad upoznali. Ja mislim da u jednom iskrenom razgovoru, u jednom iskrenom dijalogu se može naći zajednički jezik. Ja ne želim reći da se ne može naći, nego se mora naći zajednički jezik u uvjetno rečeno ovome desnom centru i prema desno kad je politički spektar Hrvata u pitanju, jer jednostavno bez toga smo osuđeni na propast. A što se tiče generala Glasnovića, ja sam već tijekom emisije odgovorio na to pitanje, on ima moj maksimalni respekt, poštovanje i kao osoba i kao ratnik. Ja pojasnio sam već zašto se ne osjećam odgovornim i zašto to činjenično nije tako, koji je pozna, ponavljam, okolnosti u Bosni i Hercegovini, tako da... Ali evo, za kraj, kad pogledamo situaciju u Hrvatskoj, ti neki civilizacijski procesi koji polagano preoblikuju ljude prema nekim drugačijim vrijednostnim sustavima, prema nekim modelima te liberalne, poluhedonističke demokracije, koja zapravo u čovjeku ubija tu svijest nekakvog zajedništva, više ga okreće samom sebi, pobrini se za sebe, pusti ovo drugo, neka razina tu onda blagostanja uvjetuje takav i omogućuje takav način. Ipak je ono zadnjih 20-30 godina donijelo određenu drugačiju razinu života i ljudi se, a i tehnologija omogućuje, a na neki način diktira to da su ljudi izolirani, da doma sjede uz kompjuter, televiziju, igrice i sve manje komuniciraju. I tako da to naše nekako nacionalno biračko tijelo ovdje u Hrvatskoj polagano kopni, smanjuje se. Dakle, svi oni koji se razmišljaju o tim nekakvim općim nacionalnim širim interesima, nekako je sve manji i sve su stariji, znate, ne manje. Kod mlađih ljudi, čini mi se, možda griješim, volio bi da bit ću zadovoljan ako me ljudi isprave, ali čini mi se da su te teme manje prisutne. I sada
kako kod ljudi oživiti onaj pozitivni nacionalizam, da shvate državu kao sredstvo za ostvarenje svojih nacionalnih interesa, da ponovo shvate da ukoliko će ljudi okretati glavu od nepravde koje se događa u susjedstvu, da će onda u jednom trenutku ta nepravda doći na njihova vrata, a u susjedstvu više nikoga neće biti da bi mogao reagirati. Kako kod ljudi probuditi od taj jedan pozitivan politički zanos koji je postojao možda 90. godina, ne možda nego sigurno, i koji je zapravo bio glavni instrument za ostvarenje i Hrvatske države, a u konačnici i da evo, hrvatski narod u Bosni i Hercegovini ipak uspije se sačuvati od u početku velikosrpske agresije, kasnije i rata sa Bošnjacima. Znam da je bilo vrlo, vrlo, vrlo teška, možda čak bio i teži taj rat sa Bošnjacima u odnosu na rat Srba, da je tu bilo i više poginulih, bilo jako puno, jako se malo zna recimo u hrvatskom prostoru o zločinima koji su pripadnici armije BiH učinili nad hrvatskim narodom. Ja sam radio jedan dokumentarni film prije 20. godina za HRT, čini se da ima negde 50-ak lokaliteta koji odgovaraju onome što se govori za Ahmića, recimo. Mi svi znamo za Ahmića, ali barem takvi 50 lokaliteta bi mogli nabrojati gdje su pripadnici armije BiH napravili nad Hrvati. Ali dobro, to je sad već jedna druga tema, već sam malo onako skrenuo. Ali kako ove procese, kako te procese, kako kod ljudi probuditi taj jedan onaj egzistencijalni patriotizam koji je nužan za opstanak jednog sustava koji se zove država, a koja je onda instrument jednog pozitivnog nacionalizma koji služi ostvarenju i zaštitu interesa ljudi koji u njoj žive? Ja opet govorim iz osobnog iskustva i osobnog primjera da je jedini način kako probuditi to je dosljednošću. Živeći i djelujući sukladno onome što propagirate i što govorite. Ja mogu, dakle, što se tiče stranke koju ja predstavljam, ja sam među najstarijima u stranci. Dakle, imamo svoje, sad smo pokrili sve državne izborne jedinice, sve federalne izborne jedinice i 6 županijskih izbornih jedinica. Ja sam možda među starijima na listama HRS-a. Dakle, način na koji se može motivirati zdravim tim nekim domoljubljem mlađa generacija je ako dosljedno živite i prakticirate ono za što se zalažete i zašto govorite da se zalažete. Ako vide, pogotovo mladi ljudi, da jedno pričate, a nešto sasvim drugo radite, bit ćete veći izdajnici i veći protivnici tog zdravog domoljublja nego netko iz, uvjetno rečeno, bošnjačkog i srpskog naroda. I ja mislim da je jedino ta dosljednost u životu način na koji se može motivirati mlađu generaciju da zdravo domoljubno razmišlja, ne samo zdravo domoljubno razmišlja, nego zdravo domoljubno djeluje. Mislim da bi to, da bi se taj isti recept mogao primijeniti ne samo u Bosni i Hercegovini, nego i u Republici Hrvatskoj. Jer ja ponavljam, ogroman dio odgovornosti, isti sad dio odgovornosti hrvatskom pitanju u Bosni i Hercegovini koje ima političko Sarajevo, ima i neodgovorna i koruptivna klijentelistička politika aktualnog političkog vodstva Hrvata u Bosni i Hercegovini, koji ne mogu motivirati nikoga da iz ideala priđe njima. Može nekoga mladića ili djevojku privući da će im naći posao ili nešto. Iz ideala ne može privući nikoga. I to je ta licemjerna politika. Odgovor kako napraviti suprotno tome je dosljedno prakticiranje i življenje onoga za što se zalažete. Dobro, je li Bosna i Hercegovina povijesni hrvatski teritorij? Katarina, čini mi se, Kotromanović odnijela je krunu papi, ona još uvijek čeka da bude uručena nasljedniku tog hrvatskog kraljevstva. Kako gledate na, je li to? Pa nažalost, to je sad ponovo bi trebao jedan cijeli podcast i na tu temu. Imam ja par povjesničara koji bi itekako mogli pametno o tome govoriti, a koje nitko ne, poslije ću vam sugerirati, možda čak da i kontaktirate, na koji način i kako je išla ta, to u,
ugnjetavanje i poništavanje hrvatskog identiteta u Bosni i Hercegovini i hrvatskog povijesnog porijekla u Bosni i Hercegovini. Tako da Bosna i Hercegovina jest hrvatski povijesni teritorij, jednako kao što je i srpski i sad bošnjački, ali... Je li takva bila i nekad? Je li tako odvijek? Pitanje sad koliko je takva bila nekad i prije otomanske okupacije. Dobro, gospodine Raguš, za kraj, šta mislite, kakva sudbina čeka, što će biti sa Bosnom i Hercegovinom sljedećih godinu, dvije, tri dana, ovi izbori, šta će donijeti, šta mislite, šta vidite u bliskoj budućnosti? Pa mislim da će možda tamo negdje u studenom i prosincu se dogoditi jedna politička kriza malo većih razmjera u Bosni i Hercegovini, gdje će se možda početi raspetljavati malo i otvarati karte u tim nekim geopolitičkim odnosima u Bosni i Hercegovini, gdje će malo i pomalo skidati se veo s ovih političkih elita koji su njihove stvarne namjere. Mislim da će u toj krizi, ako hrvatski narod, odnosno politički predstavnici hrvatskog naroda ne odigraju dosljedno i koherentno onome za što se zalažu, mogli izvući deblji kraj. A ja ću se potruti sa svog aspekta i sa ljudi koje ja predstavljam da se to ne dogodi. Naprotiv, da konačno hrvatska politika u Bosni i Hercegovini dobije svoj identitet, da dobije svoj cilj i da ima strategiju kako taj cilj ostvariti. Dakle, predviđam jednu političku krizu, jer će mislim da će proruski element vrlo rado dočekati i zloupotrijebiti da fokus s Ukrajine prebaci na jugoistočnu Europu i da ćemo morati u toj krizi dobro i snažno odigrati tu partiju šaha, to je sad do nas. A ko su tu, na koga bi se oslonio taj proruski obavještajni sustav u Bosni i Hercegovini? Pa i na ove koji promoviraju separatizam, stoluju u Republici Srpskoj, a i ove koji promoviraju unitarizam, a stoluju u Sarajevu. Jer to su dva komplementarna pojma koji jedan drugog nadograđuju. Ja sam neki dan razgovarao sa pojedinim europarlamentarcima iz Italije i Poljske koji su govorili isključivo o secesionizmu. I onda kad sam ja ponudio argumente o unitarizmu i opasnosti, većoj opasnosti od unitarizma u Bosni i Hercegovini, jer secesionizam Milorada Dodika je lavež psa koji ne ujeda i nikada neće ujesti, dok je unitarizam činjenica koja je u procesu i koja je trenutno djeluje. Ali oba dva ta segmenta stvaraju od Bosne i Hercegovine krizno tlo koje u ovom trenutku ide u interesu isključivo ruskom, to prorusko orijentiranom elementu. I treba će tu pametno odigrati tu partiju, a ponavljam, da odigramo pametno, preduvjet je da znamo koji nam je cilj, da dosljedno osmislimo strategiju i dosljedno je provedemo. Gospodine Raguš, evo, hvala lijepo na gostovanju, zanimljivom razgovoru i puno sreće u izborima. Hvala vama na pozivu i pozdrav vama i vašim gledateljima. Evo, dragi prijatelji, pogotovo vi iz Bosne i Hercegovine, pa nemamo baš puno utješnih riječi, osim ako se pozovemo na naše povijesne izbore. Evo, spomenuta Katarina Kotromanić i ta kruna koja je poslala. Znate, nisu, bez obzira koliko je to možda zvuči kao neki povijesni folklor, ali kad se nešto jednom papi dade i kada on čeka, kada će to nekome kasnije vratiti, možda ne sada, možda ne za 50, ali to je nešto što tu stoji. Osim ako mislimo da je cijela ta priča o papi, Bogu i tako dalje, bez veze, a za sada nemamo dokaze koji bi to potvrdili. Dakle, vidimo se ponovo za 48 sati.